Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji emisije Put srca. Evo prije desetak dana proslavili smo blagdan Gospe Lurdske, odnosno Međunarodni dan bolesnika. Bila je to prilika da se iznova podsjetimo koliko ljudi oko nas, pa i mi sami, nosi nekakav križ bolesti, hendikepa, poteškoće. To su vidljivi Božji križevi koji nam zapravo pomažu otvoriti oči za ono nevidljivo, onu duhovnu dimenziju života koja se sastoji u tome da u svakom čovjeku tražimo i gledamo Krista. Tako je u svakom čovjeku, patniku i bolesniku najprije Krist taj koji pati i koji nosi bol i bolest kao naknadu za naše grijehe u službi spasanja duša. I taj susret sa trpećim Kristom u bratu čovjeku nerijetko je ključni susret koji mijenja život onih naoko zdravih ljudi ili volontera koji im posvete dio svog vremena. Bolesnička hodočašća u Lourdes popularna su u mnogim evropskim zemljama, u kojima djeluju specijalizirane udruge takvih volontera, pratitelja. One godišnje u ovo najpoznatije Marijansko svetište dovedu na stotine tisuća ljudi koji ne mogu sami putovati ili se kretati bez tuđe pomoći. Od 3. pa do 10. mjeseca, koliko traje sezona u Lurdu, hodočasnici s invaliditetom i volonteri zaštitni su znak ovog svetišta. Kod nas u Splitu djeluju volonteri Crkve Svetog Filipa i Nerija i oni su od 2008. godine većinom sredinom listopada organiziraju bolesnička hodočašća u Lourdes za osobe s poteškoćama, članovima njihovih obitelji i volontere pratitelje. Hodočašće je prije svega namijenjeno onima koji zbog svojih posebnih potreba fizičke ili mentalne prirode rijetko izlaze iz kuće, nigdje ne putuju, gotovo da nemaju prijatelje van svoje invalidne kategorije, a najčešće su zakinuti za sve ostale datosti normalnog i običnog života. Ovaj četverodnevni boravak u Lourdesu bude im stoga veliki doživljaj i utjeha, kao i članovima obitelji koji ih prate. A Lourdes je izabran iz vrlo jednostavnog razloga, jer je to svetište namijenjeno upravo bolesnim osobama svih kategorija. A to je bila i želja Djevice Marije koja se ukazivala maloj Bernardici Subiru u Spilji Masabijel. Specifičnost Lourdesa je upravo ta što je cijelo svetište prilagođeno osobama s poteškoćama, a prisutnost Djevice Marije stvara jedno posebno ozračje. Pa eto, dragi moji slušatelji, s nama je danas Magda Kaliterna, koja vodi ovu spomenutu udrugu volontera pri Akademskoj crkvi Svetog Filipa Nerija iz Splita. I ona od samih početaka pomaže u organizaciji ovih bolesničkih hodočašća u Lourdes, a zadnjih godina i hodočašća u Međugorje, ali i u organizaciji raznih drugih druženja na kojima se okupljaju osobe s intelektualnim i fizičkim teškoćama. Pa budući da je Magda evo s nama, mi je srdačno pozdravljamo. Magda, dobrodošla, čujemo li se? Hvala, pozdravljam sve slušatelje Radio Međugorja. Evo Magda, možeš li se nekako evo i meni, a i našim slušateljima malo bolje predstaviti? Evo, tko si, šta radiš? Pa ja imam 55 godina, predajem u srednjoj školi u Makarskoj. I za ovu moju priču koju si ti evo predstavila, prije 20 godina sam otišla volontirati u Lourdes, mogla bih reći sasvim slučajno, ali slučajnosti ne postoje. Išla sam zapravo da malo obnovim francuski jezik kojeg sam studirala, završila, ali sam nekako u međuvremenu izgubila kontakt s njim. Nisam uopće znala kako će to izgledat, gdje će me to dovest, da mi se time zapravo sprema jedan sasvim novi životni put koji se ispred mene otvorio. Tamo sam doživjela, mogu tako reći, obraćenje, iako je ta riječ nekako previše općenita, u svakom slučaju jedno pomirenje s Bogom, svijest da sam njegovo ljubljeno dijete, da me jako voli. Dogodilo mi se i onako jedno malo čudo za mene. Mogu reći da sam čula i čula sam kako mi Bog govori u duši. Tako da je Lurdska špilja za mene postala ono
mjesto gdje sam shvatila da je Bog moj otac i da je Gospa moja majka, pa to doživljavam kao ono neki svoj pravi obiteljski dom. Kako u to vrijeme nisam imala sve sakramente, ja sam sebe smatrala kršćankom, ali onako malo posebnom kršćankom koja ne mora ići na pričest, to meni ne treba, ja sam nešto iznad toga. Međutim, tamo sam shvatila da je to nešto neminovno, da mi je mjesto u crkvi, da je moje da primim sve sakramente, i onda kad sam se vratila, to sam i učinila, tako da sam postala zaista član crkve. I onda sam tražila neki način da otiđem na duhovne vježbe, čitala sam o duhovnim vježbama, jako sam to htjela. I opet bih mogla reći sasvim slučajno, ali slučajnost ne postoji. Došla sam do crkve Sveti Filip Neri, koja stalno organizira duhovne vježbe, i tako sam upoznala neke nove ljude i uključila se u rad te crkve na neki način. Evo, ti si to najavila, to je jedna jako aktivna zajednica uglavnom mladih ljudi, ali i nešto starijih, koja je tada imala razne karitativne grupe koje su radile u staračkim domovima, u domu za nezbrinutu djecu, u domu za djecu sa poteškoćama. Dakle, bili su jako senzibilizirani za takve stvari, za tu vrstu volontiranja. I kako sam ja i dalje odlazila svake godine volontirat u Lourdes, i oni su počeli zajedno sa mnom. I onda smo tako svake godine, svakog ljeta odlazili, tamo bi proveli po 2 tjedna. Jedno 100-tinjak ljudi je prošlo taj naš, da tako kažem, program. I tu smo upoznavali svetište, kako ono funkcionira iznutra. Uglavnom smo radili sa hendikepiranim osobama koje tu dolaze. Dakle, kad sam išla prvi put volontirati, nisam znala, znala sam, eto, nešto ću raditi, bit će tu neke časne koje će mi dati nekakav posao, tako sam to zamišljala. Nisam znala da je Lourdes zapravo mjesto bolesničkih hodočašća. Malo sam i znala o ukazanjima u Lourdesu. Međutim, eto, tamo sam na neki način ušla u svijet hendikepiranih. Našla se u njemu, zavoljela ga i shvatila da je to zapravo najljepši poklon koji nam Bog daje. Tako se ne čini, to je uglavnom nešto što ljudi ne žele da im se dogodi. Svi kažu kad se dijete ima roditi, samo da se rodi zdravo. Međutim, eto, ja sam u Lourdesu otkrila da nam Bog najbolje stvari daje kroz ono što zapravo ne želimo primiti. Magda, kako je se odigrao tvoj ulazak u svijet hendikepiranih osoba? Pa, prvo jutro kad sam došla u Lourdes, dakle, ja nisam znala kako zapravo izgleda, kako će izgledat moje volontiranje. Nisam znala da ću uglavnom raditi sa hendikepiranim osobama. Znala sam da ću nešto pomagati, možda nešto mest prat, neko suđe i tako, ali nisam znala da je to sve za hendikepirane osobe, jer organizacija za koju sam ja volontirala djeluje pri svetištu i kao neka je domaćinska organizacija, volonterska organizacija u Lourdesu za prihvat bolesničkih hodočašća i volontera pratitelja koji dolaze iz cijele Europe, a i šire u Lourdes. I to prvo jutro, dok još nisam dobila nikakav posao, nikakav razmještaj, došla sam u dnevni boravak volonterski, odnosno za volonterke. I to je bila jedna volonterka, jedna starija gospođa, fina Francuzica, koja je jako, jako plakala, onako ridala je. Bilo ju je malo i strašno zaslušat. Međutim, kako su tu bile neke zaposlene žene koje nisu reagirale, ja sam mislila, pa dobro, nije sad ništa ozbiljno, ne moram se ja u to miješati, ali ona je poslije došla i ispričala mi šta je bilo. Rekla mi je da je tu 3. dan i kada čovjek je 3 dana u Lourdesu, znači nakon 3. dana on pukne. I pitala je mene koliko sam ja dugo, ja sam rekla, evo, tek sam došla, prvi dan sam, jesam li prije bila, nisam. I kaže ona meni, vidjet ćeš, 3. dan ćeš puknuti. I ja kažem, dobro, ajde, vidjet ćemo. I prođe 1. dan, prođe 2. dan,
I dođe taj treći dan i stvarno ja treći dan puknem. Šta znači puknut? U Lourdesu ste izloženi, odnosno uđete u taj svijet hendikepiranih osoba za koje, dakle osoba koje imaju takve hendikape za koje ne da niste znali da postoje, nego uopće ne možete zamisliti da takve osobe ne da dođu, da doputuju u neku drugu zemlju, dakle u Lourdes, nego da uopće izađu ispred kuće, da su uopće pokretne. Znači, jedna lepeza svih mogućih hendikepa od samo onih intelektualnih pa do najtežih fizičkih hendikepa. Dakle, tu vidite sve devijacije ljudskog bića, sve moguće vrste tih poteškoća. I ne možete na to ostati ravnodušni, ali evo, treba vam neko vrijeme da vas to proguta, kao što je ona rekla, 3 dana i puknete. Dakle, ne možete ostati ravnodušni na to, pitate se, pa dobro, zašto je Bog njima to dao, a meni nije? To je jedno vrlo teško i ozbiljno pitanje tog problema patnje u svijetu i raspodjele te patnje i ne možete ostati sa strane više. Dakle, nakon što sam to iskusila, nekako sam osjetila potrebu da uđem u taj svijet i da budem u njemu. Ne mogu ja tu ništa velikog učiniti, ne mogu pomoći, ali eto, mogu biti tu, mogu staviti nekome ruku na rame i tako biti s njime. Evo, to je ono što možemo napraviti za taj svijet patnje, svijet hendikepa. Međutim, u međuvremenu sam otkrila i nešto drugo, a to je ono što sam rekla malo prije, da je svijet hendikepiranih zapravo najljepši, najdragocjeniji poklon koji nam je Bog mogao dati, jer hendikepirane osobe su baš Božji ljudi, oni maleni o kojima Isus govori i uz njih jednostavno morate postati bolji. Uz njih postajemo manji, ponizniji, što bliži, odnosno što draži Bogu. I tako si ti nekako evo svojim oduševljenjem zarazila i ove druge mlade ljude, mlađe i starije ljude koji su evo bili povezani Ma sa da, to je crkvom. bio samo jedan impuls, a onda i svi ovi drugi kad bi došli ne bi više mogli prestati dolaziti. I to se tako nekako raširilo i meni je isto tako bilo fascinantno da se u tome Bog poslužio sa mnom, jednim, ne znam, najbezveznijim, najobičnijim stvorenjem i to mi je fantastično kako se Bog može služiti ono bilo kim. Dakle, nemam ja tu nekakve posebne sposobnosti, neke talente. Osim toga, osjećala sam se vrlo nedostojno, grešno, ali Bogu to ništa ne znači. On može neku svoju građevinu izgraditi na bilo kome. Dakle, nas je, kao što sam rekla, 100-tinjak prošlo to iskustvo i u jednom trenutku je jedan prijatelj, jedan volonter rekao, pa možda bismo mi sad mogli probati organizirati naše bolesničko hodočašće. I onda smo tako počeli razmišljati kako bi to moglo izgledati, što bismo trebali poduzeti i što god da smo smislili, sve je nekako bilo neizvedivo, promašeno, loša ideja, tako bi se pokazalo nakon nekog vremena. A onda nam je jedno bolesničko hodočašće praktički palo s neba jer je jedna splitska specijalizirana agencija za hodočašća, agencija Ihtis, upravo organizirala bolesničko hodočašće u Lourdes za jednu grupu osoba iz Makarske sa poteškoćama i članove njihovih obitelji i mi smo se samo mogli tu uključiti. Dakle, sve je već bilo riješeno, mi smo samo mogli krenuti sa našim hendikepiranim osobama i sa našim volonterima, jedna mala grupa od 50 ljudi. Međutim, već iduće godine smo sami organizirali svoje hodočašće, dakle svoj avion, to je negdje oko 180 ljudi. Eto, odmah smo onako na veliko krenuli u to. Dobro, vi ste inače prepoznatljivi po ovim lijepim sivim majicama na kojima se s leđa nalazi ono okrunjena Kristova glava, ali o tome dalje ćemo nakon jednog glazbenog broja.
daj mi da upalim neke dobre stvari, do kraja odvrnem bas. Par dobrih rifova skinem na gitari i svoja bit ću za čas. U ovom ludom vremenu, kad niko nigdje ne staje, život lako trošimo, ko da ih imamo stotine. Jer sve što želiš imaš pred nosom već, poljubce u tami i slatku riječ. Na stanici dok čekaš i nadaš se, male stvari sreću donose. Sve tjetinja ste pore i sunčan dan, jasno kad se vratiš za umoran. Dok listaš vrijeme po svome sjećanju, male stvari osmijeh postanu. Gledamo na sat i dok se spremamo plešemo po sobi, taman da počinje rat. U ovom ludom vremenu, kad niko nigdje ne staje, život lako trošimo, ko da ih imamo stotine. Jer sve što želiš imaš pred nosom već, poljubce u tami i slatku riječ. Na stanici dok čekaš i nadaš se, male stvari sreću donose. Sve djetinja ste pore i sunčan dan, jasno kad se vratiš sav umoran. Dok listaš vrijeme po svome sjećanju, male stvari osmijeh postanu. Dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiji Put srca. Razgovaramo sa Magdom Kaliternom, koja je jedan od volontera u udruzi pri Akademskoj crkvi Svetog Filipa Nerija iz Splita. Ona nam govori o tome kako se evo zaljubila u osobe s hendikepom, kako je otkrila ljepotu i bogatstvo toga svijeta i kako je evo zajedno sa volonterima pri ovoj Akademskoj crkvi je od 2008. godine u aktivnoj organizaciji ovih bolesničkih hodočašća, kroz koja su evo do sada je prošlo 1000 ljudi, čini mi se, ili tako? Da, 1000 ljudi. Dakle, osoba sa poteškoćama, njihovih roditelja, odnosno članova obitelji i volontera. To je velik broj. Mm-hmm. Osim u Lourdes, to je jedan put godišnje idete u Lourdes, je li? Da. Mm-hmm. I osim u Lourdes, evo, vi ste se također aktivno uključili i ova hodočašća za osobe sa invaliditetom ovdje u Međugorju, ali isto tako organizirate i nekakve razna druga druženja i u Požupama ili pri evo blagdanu Gospe Lurdske u Veprecu. Možeš li o tome nešto više? Najljepši plod tih naših organiziranih hodočašća u Lourdes, a sad evo i u Međugorje, je da mi pri tome postajemo jako dobri prijatelji sa osobama sa poteškoćama koje vodimo. Odnosno, ono najbolje što se dogodi je da nismo mi njihovi volonteri, a oni naši štićenici, nisu oni neki konzumenti, a mi neki koji za njih nešto radimo, nego mi zaista postajemo prijatelji. Pa eto, neko ima malo veći križ, neko malo manji, netko ovu poteškoću, neko nema. Dijelimo ono što možemo dati u to prijateljstvo i onda preko čitave godine družimo se na razne načine. Dakle, osim što idemo organizirano
na mise, odnosno pozovu nas župe, jer iza župe su to jako dobra svjedočanstva kad tako ugoste stotinjak ili još više osoba sa poteškoćama, volontera, učine nešto za njih, ne znam, pripreme na neku malu zakusku i tako. Dakle, za samu župu je to jedno bogatstvo, pa smo tako bili u razne župe i tamo su nas sa oduševljenjem primili. I poslije su pričali, dakle, da je to za njih bilo pravo obogaćivanje. Mi imamo i razne izlete gdje vodimo te naše prijatelje, baš izlete i čak planinarenja. Idemo na razna lijepa mjesta na koja volimo otići, na koja smo odlazili prije nego što smo ih uključili u to. I onda smo primijetili da kad smo počeli voditi te osobe sa intelektualnim poteškoćama, da je doživljaj takvih mjesta postao puno, puno jači. Dakle, recimo, otiđemo na ušće Neretve, na jednu predivnu plažu. Međutim, kada po tom pjesku hodate, uživate, puno je jači doživljaj ako, recimo, vam se o ruku objesila neka osoba koja onako teško hoda, koja zapinje, pa onda vi još zajedno potrčite. To je pravi doživljaj. Dakle, shvatili smo da kad ga podijelimo sa ljudima koji ne mogu otići na takva mjesta bez nas, da to postaje baš ono nešto pravo. I to su svi primijetili, ljudi koji inače ne volontiraju s nama, rekli su kako je sad sve ono još jače, još bolje. I prije je bilo lijepo, a sad je nekako postalo baš ono božje. Idemo tako isto i na planine, vodimo ih, planinarimo. Ove osobe sa poteškoćama, Magda, to su osobe koje većinom žive gdje? Kod kuće sa svojim obiteljima, u različitim centrima? Svugdje. Dakle, mi djelujemo pri Splitu. Splitu naginje jako velika okolica, ali kad idemo u Međugorje i u Lourdes, onda s nama idu ljudi praktički iz čitave Hrvatske. Dakle, ima i koji žive po ustanovama, jer su već od rođenja ostavljeni u nekom domu, u nekoj ustanovi za nezbrinutu djecu, ili možda su roditelji u međuvremenu umrli, a to isto tako mogu biti djeca koja žive u svojim obiteljima. I tu ima jako puno naših majki koje su već vrlo stare, već imaju recimo više od 80 godina, dakle njihova djeca već imaju više od 40 godina, oni su već onako potrošene žene i zato im je volonterska pomoć posebno potrebna, odnosno zato bez nas, bez volontera ne bi mogli otići nigdje. Hodočašće u Međugorje koje organizira župa Međugorje, eto, tu dolaze ljudi sa svih strana svijeta i mogu oni doći sami, te hendikepirane osobe sa članovima svoje obitelji. Međutim, naši roditelji, kao što sam rekla, često su baš onako stari, potrošeni od brige za to svoje dijete, ako je dijete u kolicima pa već ima 40 godina pa je već teško. Dakle, pogotovo mame stradaju brinući se, njegujući. Baš zato je volonterska pomoć tu potrebna, neophodna da bi išta napravili. A isto tako, ukoliko se radi o pokretnoj djeci koja samo imaju određene intelektualne poteškoće i oni već znaju biti stari, dakle te mame u svojih 80 i nešto godina, baš su se ono napatili od loših iskustava i u svojoj vlastitoj obitelji i od strane države, zdravstvenog sustava, svega, tako da im volonterska podrška jako puno znači. Kao neka, znaš što je meni još lijepo? Meni je još lijepo isto što među tvojim volonterima imaju, evo, i srednjoškolci, mladi ljudi, i onda imaju, evo, oženjeni bračni parovi, recimo očevi, koji onda njihova djeca od tih očeva gledaju svoje očeve, nekako služe i pomažu ove hendikepirane osobe, i tako na neki način i ovi, eto, stariji muškarci, da tako kažem, majke ili očevi, daju svoj primjer, lijep primjer, evo, i svojoj vlastitoj djeci, se tako onda opet i djeca uključuju u to volonterstvo. Pa evo, šta ti kažeš, tvoje iskustvo baš s volonterima? To je nešto predivno i meni koliko mi je to znači da to sve što radimo, radimo za hendikepirane osobe koje su zaista zakinute, onako nevidljive, malene, toliko mi znači što volonteri tu dobivaju.
Ja radim u školi i mislim da najbolja stvar koju ja mogu mojim učenicima pružiti je upravo da ih uključim u taj oblik volontiranja. To volontiranje stvarno mijenja ljude i to je ono što eto redovito vidim. A posebno to što su uključeni roditelji, mladi roditelji koji imaju djecu od 5 godina, 6, 7, 8 godina i ta djeca gledaju roditelje i uključuju se. Djeca su ponekad čak i srednjoškolci i meni je fantastičan status našeg volontera Mile, jako smiješan status. Mile je poveo svog sina Paška i obojica su nosila, u Međugorje ih je poveo, i obojica su nosila hendikepirane osobe u kolicima koje se ne mogu same popeti na podbrdo. Nosili su ih u onim posebnim vašim nosilima koji inače nose momci iz Čenakola, da. E, momci iz Čenakola, da. E. I onda je Mile napisao u statusu kao kako nije znao da li da da plesu svome Paški ili da skoči ono sa radostan sreće što je Paško takav kakav je. Kad mu je Paško rekao, aj sad se vi stari odmorite, ovu turu ćemo nositi mi mladi. Dakle, gledat svog oca u tome stvarno je ono inspirativno, ali ne samo da eto ta djeca imaju radost gledat svoje očeve i razni drugi od tih naših starih volontera mogu jako puno naučiti. Mi imamo jako puno volontera koji su odrasli u domu za nezbrinutu djecu, pa im je primjer tih pravih pravih roditelja, pravih momaka, pravih muževa, stvarno ono jako dobar životan primjer. A s druge strane, još jedna jako važna stvar je što mi integriramo među volontere i osobe sa poteškoćama, sa intelektualnim poteškoćama. Jer kao što sam rekla, ne želimo da oni budu samo nekakvi štićenici oko koji ćemo se mi truditi, nego želimo i njima dati to iskustvo da volontiraju, jer kad oni dožive tu promociju, onda je to za njih nešto neopisivo. Jer oni osjećaju određeno podozrenje vanjskog svijeta, osjećaju da su drugačiji, ne znaju zašto su drugačiji, ali to osjećaju, osjećaju da ih svi tako tretiraju i kad ih mi tretiramo kao da su nam ravni, kad oni dobivaju svoje zadatke i učine, kada osjete da su jednaki s nama, korisni. To im stvarno jako, da, korisni, to im jako puno znači. Magda, mi vremenski smo ograničeni, vrijeme nam polako curi, pa evo čisto za kraj, evo jedna tvoja poruka. Što bi ti evo poručila našim slušateljima ili evo mladima? Znamo da bilo je par akcija, evo početkom čini mi se ove godine, ovo volontiranje je in i nekako ovo volontiranje se propagira, ali s druge strane još uvijek čini mi se kao da naš narod, ili se barem meni samo čini, još malo smo nekako otvoreni za to volontiranje ili nismo svjesni možda šta volontiranje znači. Da. Pa ja inače mislim da su tu stvari krivo postavljene. Slaveći volontiranje, mi nekako slavimo to što zdrave ili relativno zdrave osobe rade. Međutim, u tom procesu meni je, kao što sam rekla prije, najvažnija, najbolja stvar taj svijet hendikepiranih. Mislim da su osobe s poteškoćama one koje zapravo mogu za nas napraviti jako puno. To su ljudi koji su osuđeni na poniznost, na malenost, bilo zato što imaju intelektualne poteškoće, bilo da su mentalno zdravi, ali jednostavno su u kolicima pa su osuđeni na tuđu pomoć. I biti s njima te prisili da i ti sam budeš malen, ponizan. Ne možeš se ti sad nešto praviti važan ispred njih. Ti se moraš spustiti da ih uvrijediš ono dole, da tako kažem, na njihov nivo. I to je toliko odgojno, toliko formativno za ljude, da evo, ja, ono što bih ja možda poručila i što ja pokušavam napraviti je da ljudi uđu u taj svijet hendikepiranih ono slobodno, radosno, jer jako puno će u njemu dobiti. I evo, Župljani Međugorja upravo to i rade organizirajući to hodočašće u Međugorju za osobe sa invaliditetom, primajući ih u svoje kuće. Ja uopće ne vjerujem da su građani Međugorja svjesni
koliko to znači tim ljudima, to njihovo gostoprimstvo, ta 4 dana koja im omoguće u svojim domovima, to što prime te osobe sa invaliditetom i njihove roditelje, posebno njihove roditelje, posebno njihove mame koje su se stvarno ono nauživale raznih loših iskustava čitav svoj život, dakle što ih tako gostoljubivo prime otvorenog srca. Mm-hmm. Magde, hvala ti puno na ovom tvom stvarno iskrenom svjedočanstvu, na ovoj tvojoj jednoj potvrdi i ohrabrenju, evo, svima nama, svima koji živimo, evo, s osobama s teškoćama i hendikepom, evo, i na ovo tvoje ohrabrenje i zahvalu Župljanima. Mi već evo polako razmišljamo, pripremamo sljedeće hodočašće za osobe s invaliditetom u Međugorju i nadam se, zapravo sigurna sam da ćemo se ovdje vidjeti evo licem u lice. Hvala ti na ovom gostovanju. I mi bi to jako voljeli i jedva čekamo. Mm-hmm. Eto, hvala tebi, Paula. Dragi slušatelji, bila je ovo još jedna emisija Put srca. S vama je bio tehnički realizator Davor Dragičević te urednica i voditeljica Paula Tomić.